A Lucija u Šibeniku ima gosta koji obožava cvijeće. Pa Luce, kada se pojavila ta ljubav tvoga gosta prema cvijetu? Moj gost Luka Čular se počeo baviti cvijećem dok je još bio dijete. Ali neka vam on sam kaže kako mu je bilo dok je bio dijete i kad ste zapravo počeo baviti samim cvijećem. Dragi Luka, dobar dan i dobro mi došao u emisiju Pomalo. Dobar dan vama, dobro jutro, ne znam u kojem ste moodu vama i gledateljima Diadore TV. Evo, malo prije ste mi rekli da ste se počeli baviti cvijećem dok ste još bili dijete. Kako je to sve počelo? Dajte nam malo objasnite. Pa, čujte, kao dijete sam se već počeo izražavati jako kreativno, kako u školi, tako i u glazbi sam isto pokazivao umijeće. I to je kreativnost, na kraju krajeva, kreativnost samoga pjevanja. I onda su uvijek tako i moji profesori, učitelji, učiteljice, nebitno, uvidjeli da su u meni krije veliki talenta, pogotovo moje učiteljice iz škole, iz likovnoga općenito. I to je tako nekako krenulo, uvijek neko rizanje papira, crtanje po bilježnicama, dizajniranje nekakvih haljina, bilo vjenčanih. I to je tako nekako bilo presudno da ću ili se baviti glazbom, ili ću crtati, ali dobro, na kraju je to presudilo cviće i ja crtam svoje slike cvijeća. Odlično, a zašto ste baš odabrali cvijeće? Jel vas ono inspirira? Pa naravno, kako u samom Svetom pismu piše da je cviće sami ostatak zemaljskog raja, ono nas uvijek podsjeća na ta stara doba, na sve da nas podsjeti kako je nekada izgledao raj do prvog grijeha prvih ljudi. Kažite mi, koje je cvijeće sada hit ovu godinu baš? Pa uvijek su tu božuri, engleske ruže, pa onda sada je u zadnje vrijeme ekstra popularan pampas, pogotovo na vjenčanjima. Evo, meni osobno najdraži mi je lizijantus, ne znam, suncokret, pa poljsko cviće. Sve ono nekako što je najminimalnije je i najljepše. Što muškarci kupuju najviše svojim ženama? Pa, to je uvijek ona klasika ili crvene ruže za 1. maj, crveni karanfili i to je evergreen i to nikada ne umire. Kad ste počeli kreirati i aranžirati cvijeće i kako se to uopće priprema? Pa, bitna je sama priprema prije same izrade cvjetnog buketa. Potrebno je, znači, prvo, prije svega najosnovnije, staviti cviće u vodu, podrizati ga u koso. Onda dok dođe prvi klijent, to uvijek mora biti svježe dok zadnji cvit ne ode. A sama priprema ide tako da se svaki listić, svaka najmanja peteljčica mora očistiti i onda se pod kutom u križ taj buket slaže da se dobije jedna fina i lijepa konstrukcija i jedna lijepa forma. Naravno, ja uvijek moje klijente pitam za koga je taj buket namijenjen, je li to mlađa osoba, je li to starija osoba, kakve boje voli i prvenstveno za koju prigodu ide buket i onda tako skupa u dogovoru sa klijentom ja dobijem neku sliku, neku viziju kako ta osoba izgleda i na kraju kad se to sve završi i kad se pokloni taj buket, svi budu sretni, zadovoljni i to je umjetniku najveća nagrada.
Odlično. Luka, od kad ste se počeli baviti baš cvijećem, odnosno kad ste otvorili svoj obrt? Pa, svoj obrt sam otvorio, evo sada već ima 3,5 godine. Prvenstveno mi je bila namjera dignuti staru gradsku jezgru koja je sama po sebi, pogotovo u zimskim danima, nažalost, mrtva. Ali evo u zadnje ove 2 godine, čini mi se kada se sve to počelo nekako malo podizati na jednu višu razinu i sama ljepota stare gradske jezgre je savršena, čarobna, kako ja volim reći za dio grada kojem smo mi sada ovdje trenutačno i gdje moj cvjetni atelje se zove Gorica. A prvenstveno sam tu došao zato jer me posjeća na akvarel, jer je sve puno nekih boja, mirisa, sve uvijek u nekome zelenilu i samo ono ranojutarnje sunce kad ja dođem na posao, šta znate, biti oko 5:30-6 sati ujutro, jer dolazi svježa dostava cvića, pa kad probudi me ono sunce, to je stvarno nešto divno, nešto lijepo, tako toplo, i ne bi, ove šibenske kolure ne bi dava za iti jedan Pariz. Slažem se u potpunosti, jer ja tako isto mislim. Hvala vam puno, dragi Luka. Hvala vam. Eto, dragi gledatelji, dođite u Šibenik kod našeg Luke Čulara u njegov cvjetni atelje i kupite buket ruža za svoju ženu, ništa drugo. Svaka žena voli cvijeće. Da. Još ako miriše, ova današnje cvjetovine mirišu. Kad si pomirisala ruže onako da te baš oborila s nama? Ono što mi je Toto donio, kad je moja mirisala, tvoja nije.